ovu državu. I kad pričam, evo vidite, mene malo i hvata trema, zato što sam stvarno, što se tiče toga, dosta emotivan. I evo sad kad sam baš pročitao, nije baš slogan, nego je možda ova himna, da svijetom je bijelim poći, ali doma se uvijek doći. Nikad ne zaboravim. Mislim da je to sve ili srž svega toga što nas Hrvate van Hrvatske spaja s vama ili s nama ovdje u Hrvatskoj. I mislim da nikad ne smijemo zaboraviti one koji su otišli radi raznih razloga van Hrvatske, da li silom, da li dobrovoljno. Uvijek se mi želimo vratiti i ajmo jediniti ovaj narod naš hrvatski, da ova naša budućnost bude još puno ljepša i uspješna, jer mislim i pokazali smo mi kao sportaši i mi sad kao reprezentacija da jedno zajedništvo može puno toga donijeti. Ako budemo pojedinačno radili, kao što smo radili na terenu, ne možemo biti uspješni, ali ako budemo radili u zajedništvu, u skladu, u ljubavlju, onda sigurno možemo puno toga napraviti. Meni je drago, ja sam odmah prihvatio ovaj poziv, želim biti dio ovoga, jer mislim da je to pravi jedini put kako jediniti ovaj naš hrvatski narod. Hvala najljepša i želim puno uspjeha ovim našim svjetskim igrama. Hvala.